sedmo izdanje međunarodne biciklističke utrke Cro Race ove će godine odaslati najljepšu razglednicu Hrvatske u svijet. Biciklistička utrka održava se u Lijepoj našoj od 27. rujna do 2. listopada. Izuzetno smo ponosni na ono što smo pripremili i vjerujemo da će cijela Hrvatska biti ponosna nakon što to realiziramo. Istaknuti ćemo ono po čemu je ova utrka drugačija od ostalih, po čemu je veća. Znači veća je sedmo izdanje Cro Race 2022. godine. Najveća je po broju World Tour timova. Sudjelovat će 20 biciklističkih timova iz Europe, Azije, Amerike i Australije, od kojih je 6 World Team timova. Ovogodišnja utrka sastoji se od 6 etapa na trasi dužoj od 1000 km diljem Hrvatske. Prva etapa od Osijeka do Ludbrega, najduža ovogodišnja etapa u dužini 223,5 km. U kompletnu ravničarska etapa sa završnim krugom u Ludbregu. Posljednja etapa utrke je ruta Sveta Nedjelja Zagreb. Imamo dio zatvorene vožnje kroz Samobor, te se dalje uključujemo u onaj dio etape koji je bio i prethodnih godina prema Zagrebu sa tradicionalnim krugom u Zagrebu, odnosno dva kruga i ciljem kod Hrvatskog narodnog kazališta. Osim ove utrke, organizatorima je od velike časti i Kids Cro Race. Riječ je o virtualnoj utrci za djecu u sklopu glavne utrke. Djeca su na ovo natjecanje povezana u suradnji s lokalnim školama, a oni koji žele sudjelovati dovoljno je prijaviti se sat vremena prije utrke. Kako bi napravili se po cijeloj Hrvatskoj utrku koja je ravnomjerno i realno odlučuje koje dijete je najjače, najbolje, najbrže, najizdržljivije ili najmotiviranije, koristimo najmoderniju tehnologiju, stvajamo jedan taj virtualni segment života koji je današnjim klincima vrlo blizak i jedan realni fizički napor. Znači, pametne kućne trenažere, bacujemo protokole jedne simulirane utrke od 900 metara na platformi Ruby. Koliko će ovo izdanje natjecanja biti jako, dovoljno govori činjenica da će nastupiti i Jonas Vingegaard. Danski je to biciklist koji je ove godine osvojio naslov Tour de France, svjetski popularne biciklističke utrke. Ovo je moja prva utrka od Tour de France. Dajem sve od sebe svakog dana, nadam se kako ćemo dobro odvoziti utrku. Imamo jak tim. Osim što je ova utrka iznimno važna za svijet sporta, donijet će i brojne koristi za turističku promociju Hrvatske u inozemstvu. Naime, televizijski prijenos utrke moći će se pratiti na čak 6 kontinenata i u 130 zemalja svijeta.